Marija, sve vas od srca pozdravljam ovim lijepim našim kršćanskim pozivom. Pozdravam. Hvala Isuse Marija. Evo, Amen. neki dobro još i sveti Josip. I svi sveće Bože, da budu hvaljeni. Kako ste vidjeli, naša tema je danas Blažena Djevica Marija, Kraljica Krunice. Deseti mjesec. Kad je 10. mjesec je posjećen misijama i gospe na krunici gdje se krunica na sve strane moli. Hvala Bogu sada sve više i više. Moli se po crkvama svaki dan prije mise, primijetila sam. U Međugorju se mole 2 krunice prije mise i jedna poslije mise. A evo i naše župe su počele prije se mola krunica samo prije mise u 5. mjesecu i 10. A sada cijelu godinu, evo, kaknju gdje sam bila u travnju, pa jer je po drugim župima. Naš Bog je velik. Nešto nam je dao sin svoj da nam pokaže eto, nebo na zemlji, da nam pokaže pravi put oslobođenja, put evo, mire, sreće, put istinskog obraćenja, nego i majko. Isus nam svoga križa, umire na križu, a misli na Ivan, Ivan ispod križa. I Gospa draga prati ga. Nisu se zaplašili, nisu pobjegli, nisu kleli, nisu vikali na ovi koji ga razapio. Plakali pod križom. Vjerojatno Iva Trevica ne kaže da je plakao po Božu. A Isus, Iva ne bi ti majke, majko, evo ti si. Ono što Isus govori. Mirjana, evo ti majke. Ivana, evo ti sina. Josip, evo ti sina. Kristijane, evo ti sin. Evo ti majke. Gospa naša majka. Ono sam se sjetila jedne lijepe molitve goste predanja. U našoj knjižici molite da ozdravite. Kako znate vi koje znate, koje je poznajte i molite iz nje. Često puta najđem sva istrušena, ovih dana nekoliko sam poziva dobila da je pošaljem, da je dođu do njih kako da dođu i tako. Evo jedna lijepa molitva, posvetna molitva. Blažena Djevice Marije, Presveta Djevice Marijo, najljepša Isova učenice, ja želim posvetiti svoj život u ovome bezgrešnom srcu. Sisušom želim se prepustiti volje nebeskog oca i hodati u vjeri s tobom, moja majko. Ja mi povjerovam svoj unutarnji život. Poklanjam ti sve darove koje posjeduju naravne i nadnaravne, svoje tijelo i svoju dušu, sve što posjedim i sve što činim. Moli za me da me Duh Sveti ispuni svojom mnogim darovima. Moli sa mnom da po vjeru upoznam Kristovu snagu i ljubavlju je učinim vidljivom u ovome svijetu. Evo, to je karizma moje družbe, kako znate, i mi smo zajednica Božje ljubavi. Sve ljude koje volim, vodim, nekako želim uvesti tu Božju ljubav. I da, karizma, na, kao što sam rekla, moje sestare, Božju ljubav činiti vidljivom u svijetu. Da Bog bude vidljiv po nama. Da ljudi vide nas, slave Oca Nebeskog. Kako je Isus jednom učenicima rekao, neka ljudi vide vas i slave Oca Nebeskog. Kako je lijepo vidjeti mladiće pune duha sveta, muževe pune duha sveta, djedove bake pune duha sveta. Biblija nam govori o starcu Zakiju, udovici, starici. Pa je u hram došla potaknuta Duhom Svetim i vidjela Isusa. Dakle, o mladićima, djevojkama, Agneza, Cecilija, život dale za Isusa, čuvale svoje djevičanstvo. Mladići,
Se ti stiepa ancora i mucci, ne sei sa mladic. Soj mlado, soj bi rekao. Pa kud srljaš? Čuvaj svoj život, mladić. Ide za Isusom. I kad su ga zabijali i na smrt, on vidi nebo otvoreno i moli oče oprosti, ne znam što. Prvi mučenik koji je slijedio Isusa do kraja i u svojoj patnji nije prijetio, ni osjećivao se, ni divljao, ni vikao, nego oče oprosti. Evo vidim nebo otvoreno. Nebo mu se otvorilo. Jer njegova nevina kad potekla za Isusa. Brate i sestro, ne znamo što nas čeka. Niko od nas ne zna. Ali znamo da je Isus obećao da će biti s nama sve dane. Ako je Bog za tebe, ko će protiv tebe? I majka Božja. Zagovornica. Zagovornica u svim situacijama. Nema situacije gdje ona ne zna gdje je bila nebo. Na svadbi. Na svadbi došla s Isusom. I ona prva primjećuje da nemaju vina. Ona intervenira. Vina nemaju. A Isus još ono, da, još, ma ženo, šta ima s tobom? Nije došao još moj čas. Još nije vrijeme čudesa. To da je htio reći. Ali ona se nije dala zbuniti. Ona kaže, sve što vam kaže, učinite. I tamo bila je posude nalite vode. I nalio vode, on blagoslovi i pretvori vodu vinu. Evo vam, svati, nek se radi ljudi, neka uživaju svati. Da se ne poniže obitelj jedan. Da nije bilo vina. Još kad je probao, ovaj domaćin koji je vodio nadledao sve, još kaže, a gdje si ti čuvao, svako čuva dobro vino, da je na početku, a na kraju kad se ponapije, a ti čuvao bolje vino za na kraju, bolje nego ono što su oni imali, što je se tamo pretvorio. Što im Bogu da pretvori? Evo i vodu vino. I da te ozdravi i tebi, tvoje dijete. Imaj vjere. Možeš nam sad jednu pjesmu gospinu? Evo da baš na samom početku počnemo sa pjesmom Mariji, svi volimo gospu. I gospa nam je posebna, evo, milenica Božja, a i naša sve u nas. Ko se to s neba prigiba, na post i molitvu poziva, tko vjeru i nadu donosi, po svijetu ljubav raznosi. Marija, majka nebeska, Marija, krunice kraljica, ko se anđelu obraća i volju oca prihvaća, ko srcem kliče, evo me, službenice gospodnje. Marija, sveta djevica, Marija, neba kraljica, Elizabetu posjećuje i njeno čedo posvećuje, ko je u duhu pozdravljena, blagoslovljena među ženama. Marija, sveta djevica, Marija,
Boga rađa u štalici i povija ga u slamici. Koga pastirima otkriva i kraljevskim darima dariva. Marija, majka nebeska, Marija, Bogorodica. Prikazuje i starcu Šimunu pokazuje, ko mač voli nas učuje, što Šimun joj poručuje. Marija, majka nebeska, Marija, nema kraljica. Zaboravi da mudrima progovori, ko sina u hramu nalazi i s njim u život moj ulazi. Marija, majka nebeska, Marija, moja kraljica. Evo, počet ćemo jedan hima koji je jučer cijela crkva molila u čast slovu. Nebeska majko djevice, mi pjevamo ti radosno i žalostima ranjenu i slavu zaodjevenu. O zdravu puna radosti, što začinješ i pohađaš, što rađaš, daješ, nalaziš svoga sina, majku blaženu. O zdravu koja podnese u srcu stisku sinovu i bit će mu trnje, križ od mučenika prva si. O zdrav što ste sina tvog u ognju duha presvjetog, u rajskoj časti, svjetlosti, sva sjajiš se, slavna kraljice. Svi amo ljudi, družice, iz ovih tajni berite i majci lijepe ljubavi, taj nane vijence pletite. Sva slava tebi, Isuse, pogrodi Djeva Marija i Otcu s Duhom preblagim u vječne vijeke vijekova. Amen. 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 Vidite kako je ovaj hima predivan. A šta kaže Sveti Bernardo jučerašnjem? Evo, blagdanu, sad ćemo malo se vratiti da poslušamo. Opat, Sveti Bernard, redovnik opat, znači poglavar samostana superio, kako je veći gradio. Ono sveto što će iz tebe da se roditi, zvaće se Sin Boži, izvor mudrosti, riječ očeva, riječ oca na visini. Ta riječ tvojim posredstvom, sveta djevice, postaće tijelu. Tako onaj koji kaže, ja u ocu i otac u mene, također mogu kazati, jer ja izlazim od oca i dođu. U početku veli bijaše riječ, gdje će Ivan počne evanđelje, u početku bijaše riječ, riječ bijaše kod.
Već vrelo izvire, a zasadi smo u samom sebi. Zasad smo u samom sebi, napokon. Riječ bijaše kod Boga. Obitavala je nedostupno svjetlo. Govoraše Gospodin od početka. Ja mislim misli mira, a ne tuge. Ali razmišljanje tvoje u tebi. I što misliš? Ne znam. Ko naime da spozna misao Gospodnju? Ili tko da mu je bio savjetnik? Tiđe stoga misa mira u dijelo mira. Riječ postade tijelom i već stanje u nama. Doista, stanje po vjeri u našim srcima, stanje u našem pamćenju, stanje u našoj misli i silazi sve do same mašte. Što bi naime prije čovjek mislio Bogu, ako ne da može srcem načiniti dom? Bio je nedohvatljiv, nedostupan, posebno nevidljiv, nezamisliv. Kad pa htjede da bude dohvatljiv, da se može vidjeti, da se o njemu može misliti. Možemo tijelo, dok je bio, evo, vječnost. Vas je on tako reći o nebu. Mogli smo samo fantazirati kako on izgleda. I nikad ne bi došli do istine. A onaj koji se objelovio, on nam govori ko je otac. I obećao je Duha Svetog. Sina koji vjeruje. Izliče Duha se i apostolima nekoliko puta. Ostanite na dok sila ne dođe. Čak kad se uskrsli ukazao, pokazao učenicima. I rekao i Tereste s čime ja sam uskrsno. Nego je ostanite na okupu dok sila ne dođe. I oni ostali 10 dana, ništa. 20 dana, 30, 40 dana, ništa. Oni su reći, pa i sa Boga, gdje si, šta je? Pobuni se, otići, raditi se. 10. dan, Duh Sveti dolazi. I od tih kukavica, prevrtljivaca, evo, prvi Sveti Petar, kojega on proglasio, Isus proglasio stijenom, a taj je prevrtljivac da postane stijena, zamislite. Na veliki petak, i se, ma, to se tebe ne smije dogoditi, no idem usmrstavu. Na veliku četvrtak za večer, posljedno večer, kad Isus stanove Eukaristije, kad je ostavio svoju trajnu prisutnost među Eukaristiji. A sutradan, ne znam tog čovjeka, pa jednom, pa dva, pa treći. I pred sluškinicom je pred kojom niko nije da onda ti i pred sluškinicom, ne znam tog čovjeka. Taj Petar. Isti Petar kukavice u svojim mogućim svijetu. A na jednom od toga Petra na duhu ne vidimo pun duha svijetog izlazio narod, tisuće ljudi je rezala. I on govori, govor drži, ljudi židovi, obratite se, ubili ste pravednika, vratite se Bogu, pokajte se, što nam je činiti, vratite se i krstite se. I to je ređen dan crkve na duhu. Kad se 3000 ljudi krstali, to je dan kad je duh sveti sišao iza. I te molim, da se danas spusti. Javila mi se žena iz Jeruzalema. Evo, ona je u Šitarskoj gore živio da bi je našla. Ankica u crkvi, ja papirno, zapravo crkveni prostor čuvaju i brinu se. Djeca im sviraju crkve. I ona moli, svi su u strahu i oni tamo ne pomožaju. Pa molimo da Duh Sveti se spusti i prosvjeti one koji su na vlasti od Papa. Prvi. Danas.
Se tulee posivassa, jossa mä lisään. Mikä on niitä vielä saa näin vilistää. Ikävinen ilmoitus. Mä olen isänässä löydä, kun sydän tässä vraatissa, että soima. Aistuttaako tässä vraati? Israelskun määrävi palestinsilöitä. Tämä Ovo tihme oruši. I molimo za ona vremena kad je prorok rekao je prorok doće vremena kad ćemo oružje potpovati kudu. I sad ove. Doće vremena. Ali molimo da i dragi Bog Božu sve milosti džočite. Dosta je nevine kada je to spove samo Isusa na ime vidjeti. I dalje sa redom. I naše zemlje. I mi dobro znamo što znači trpiti nevinu. Na svoje rodne ljude, ne osvajajući ničije. Tam gdje te Bogu postavi. Sada pa htjede da bude dohvatljiv, dragi Bog, da se može vidjeti, da se o njemu može misliti. Evo, Isus sam. Reći ćeš, ali na koji način, naime, prostor tu štali, ležeći u djevičanskom krilu, dopovijedajući na brdu. Evo, malo prije smo i video vidjeli. I kad je ga Simon, starac uzeo narodne, i kad su ga doveli u hram, ili 12. godine, kad su ga pronašli u hramu, su ga tražili. Vidjeli smo. Prostor tu štali jaslicama djevičanskom krilu, propovjedajući na brdu, provodeći noć u molici, viseći na križu, postajući blijed od umora, slobodan među mrtvima, zapovjedajući u podzemlju, odnosno uskrsnuo treći dan i pokazujući se apostolima mjesto čavala, znakove pobjede i napokon ulazeći pred njima u trajno u trajne predjele neba. Oto su su gledali kad je uzašao na nebo. Razmišljanje o bilo kojem od navedenih stvari istin to je pobožno i sveto razmišljanje. O čemu god da navedemo misao, o Bogu razmišljamo po svemu onome što je moj Bog. To razmišljanje naza mudrošću, razboritošću sam smatrao hvaljenje uspomene na dobrotu koju takvim sržima obilno proizvela svećenička mladica, a još obilnije za nas izlila Marija trpeći u visinama. Da. Evo, Marija majka, vidite i kroz povijest, Marija se pokazuje Lurdu. Malo prije, kad je prijetila povijest čovečanstvu, užasi, malo prije Francuske revolucije, Marija se pokazuje Lurdu i poziva na obraćenje i poziva taj kromicu. Sad si je poziva da se vrati Bog. 1848. A revolucije znamo što su bile u Francuskoj i drugim zemljama. I onda opet kad se prijetilo svijetu, evo, prvi svjetski rat, 1917. I Gospod se ukazuje u Fatimi, poziva na mir. Evo, Gospodine, oprosti nam i sve naše grijehe i vrati nas sebi. I evo, mi znamo što smo prošli
Gospa nama dolazi u Međugorje i kaže dopunja ono što je obećala Fatimi o Međugorju. Evo, 10 ljećima usrpljiva s nama i poziva na mir 82. godine. Pa, ko je od nas očekivao da ćemo i takav rat doživjeti u Bosni i Hrvatskoj? Mi smo mislili, ma, došlo je čovječanstvo do svijesti, neće više takve gluposti na oružje ići. Tu je negdje za azijske, afričke kontinente gdje se ljudi još nisu došli svijesti. Da ćemo mi tako, a gospod, molite za mir. Kraljica mira, naziva se. Ja vjerujem i uvjeran sam stopnost. Da nije kraljica mira da sam Međugorje. Što bi bilo, a nas Bog sam i znam. Bog se zauzeo za nas, nebo Gospod se zauzeo za nas. A sjećate se kroz povijest, evo baš 8. kraljice, a ovaj 10. slavi se bitka kod Lepanta, kad je turska sila nadirala prema Italiji Rim. Kod Lepanta bitka. Mala vojska kršćana pobjeđuje tu silu. A da ne kažem gore kod Beča, kad je na Beč nazadala zlu. I kad su se pričestili i gospod zazvali s gospom, krenuli od dana. Zaustavljena je ta borba. E neprijatelja crkve, neprijatelja kršćanstva. Dakle, svako vrijeme ima svoj način i djelovanja i nasrtaja. I svako vrijeme ima. Evo danas neka poruka dođe u Bože kojoj zemlji, Portugalu ili kojoj zapadnoj zemlji, kršćanskoj potpuno. Muškarac odnio pobjedu kao najljepša žena. Sam se Ludorije. Muškarac se pretvorio u ženu i sad dobio kao najljepša žena. Gluposti na glupostima. Ko kad su negdje, isto negdje sam pročitala, muškarci koji su se pretvarali u žene i sad nisu nikada mogli pobjediti. I onda su išli u drugu, pretvorili se u žene, pa su išli u plivanju i ne znam čemu. Ona su, naravno, kostur, muskulatura, to je jači i pobjeđiva. Bivši muškarci, dobože, sa ženama se natječu. Žene sa ženama, dobože. A vam muškarac. Mislim, dok li ide ta ljudska ludorija, kad se ostavi Boga, dok li ide ta ludorija ljudska, gledajte, to izrod. Da izvrći, da dijete može birati, hoće li biti ženska muška. Ludorija, ludorija. Šta dijete zna? I šta mu staviš, šta staviš u njega? To ga programira. 3 godine pogotovo. Vratimo se Bogu. Evo baš danas evanđelje nas ozbiljno upozorava. Kako je, evo, vinogradar imao vinograd, gajio ga, uzdržavao i sad mora negdje otići, povjerovao ga svojim slugama. Da ga obrađuje, da se brinu za njegov vinograd. I oni, on odlazi, a one, evo, i šalje svoje sluge. I ovi premlate, pošalje sina i oni njega, da ovaj baštenik i njega ubiju razum. Da bi oni imali vinograd, da bi oni bili. Da bi naslijedili vinograd.
kad se vratio vlasnik, kad je vidio i njegovog vlastitog sina. Obili da bi posjedušli. Neka nam Bog oprosti za sve dobro što nam je dao. I koji puta radimo ludorije i ne damo se na pravi put. A tako malo treba budemo sretni. Tako malo treba tebi, brate, sestra, da oprostiš, da prekneš s grijehom. Koga je grijeh usrećio? Nikoga. Nema mira grešnicima, to Biblija kaže. Božja riječ stoji, stojače. Đavo sve daje, se obećava. I sve uzima, ništa ne daje zapravo. Obećaj sve, jer je lažac, otac laži. Podvali. Evo. A Bog i sina svoga posla. I šta ti kaže Isus na križu? Gledaj koliko te voli. Zar možeš dalje ostati da me ne voliš? Gledaj ovdje rasplije širene ruke. Gledaj koliko te voli sestrama, bratima. Da, Božje milosrđe. Traži za sebe, potraži svećenike, spojedi se, prekni s grijehom. Ne igraj se. Ne igraj se, ti znaš šta te to košta. Prvi put kad si napravio grijeh, napravila šta te to košta. Vrati se na ono svoje stanje mire i radosti prije grijeha. I zato potraži svećenika, klekni, izbaci, odreci se grijeh. I ne igraj se. Nemoj sramoti svoju djecu, svoje unuke. Stara žena, stari čovjek, traži bludnice. Užas, užas. Kako se djeca, unuci moraju osjećati. Ne igraj se. Ti mladić, djevojko, čuvaj svoju čistoću, čuvaj za onoga kojega ti je Bog primio. I hodaj u čistoći do oltara. Imaju neka područja gdje se mladići, djevojke, zavjetuje da će živjeti čistoću. Do zavjeta, do vjenčanja. I onda kad se iskreno ispovjede, izbace sve grijehe, da je ne znam kakav grijeh bio. Ispovjede se i Duh Sveti dođe gdje su bili grijesi i pred oltara jedna drugom veća je vjernost. Ljubit ću te i poštivat ću te u sve dane života svoga. I onda Duh Sveti stoji preko njega na njeg, preko njega. Na njeg, duša, tijelo, spolno, sve čisto sveto. Djeca dolaze pod silom Duha Svetog. A zamislite kaj tata i mama u grijehu. Kako dijete mora biti začeto, oskrnjeno o grijehu, užas, duša djeteta. I posljedica ostaje na djetetu i na ruta. Kad bi znali mladi što radi nikada, a kako je čava luka, sjećam se ono, to sam išla krojački, pa sam modni časopis i tamo sam pročela. Kako moraju živjeti prije braka da vide jesu li jedno za drugo. Užas, užas. I onda ono malo ljubavi što je bilo i ljepote u njima i svetosti unište. I onda grijeh nagri i onda odgađa i vječanje. Nije to ono što on očekivao, što on očekivao. Čeka, sjeća i pustoš prazninu. Ne igramo se. Roditelji, recite svoje djece. Hoće li vas poslušati ili neće? Nosit će posljedice. Ali ti ćeš imat mir, jesi rekao. Ali ako ga ti ne sad, ne kažeš, ne poučiš. Odgovarat ćeš i ti za njegovu dušu, njegovu sreću istinsku.
Loguješ se na kuću. Kad sam u Međugorju, ono jednu godinu, novinar su pisali do 100.000 ljudi, mladića i djevojaka je bilo u Međugorju. 6 dana ja nisam mogla vidjeti jednu gestu da kaže mladi, to vam ne paši tu, ili da neko vladanje, neko ne pristane, ništa. Svi krunca vratu, pjesme slave Boga, ma, uživaju sreći, presretni. Ujutro rano na brdo, na Križevac, misao. Posle pola noći misa na Križevcu i onda se razilaze. Procesija kroz Međugorje, svijeća, ma nebo na zemlji. Da će se to dogoditi našoj zemlji, da ćemo mi biti svjedoci, jer mi je to neko rekao, da će Gospod ući u našu zemlju i da će sil svijet gubljati u našoj zemlji. To nam je to rekao prije neko godinu dana, još se to dogodilo, ne bi mogao vjerati ni sama. I da će otići toliki promijenjeni život u Međugorje, dogodilo se. Evo sad i film će uskoro izići. Osobi koja je Međugorje doživjela preokret života. Da. Hvalimo Boga i slavimo za tolike živote koji su našli Boga, našli Gospu. A ti, brate i sestro, bio ti u Švedskoj i Danskoj. Evo, ovih dana sam prošla i Švedskoj i Danskoj. Isus je isti i u Švedskoj i Danskoj. I naš Marinko, evo, hvala ti Martina za ovu pjesmu, naš Marinko svojom, evo, s čerkicom pjevao je na tom u 4-5 jezika, ne znam koliko. Te švedski, te njemački, engleski, te hrvatski, te polski, te, ne znam, španjolski, koje su još jezike potrijebili. I stavili su na video i svi koji znaju pjevali su. I kad ne znaš riječi i ne razumiješ, razumiješ melodiju. I on, gospa moja, majka moja, kad smo svi zapijali u Švedsku. Koja je to milost proživljenosti za nas Hrvate bila, iako nas nije bilo puno. Da, evo, molimo, istimo Isusu pod križ, da nas on, evo, njegova majka zagovara, dovede do one pune nemilosti koju Bog ima od vječnosti. Pa ću napraviti danje. Sada ponovite nekoliko rečenica. Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Želim da budeš gospodar moga života. Želim da budeš gospodar moga života I da mogu biti dijete svjetla. i da mogu biti dijete svjetla I upoznati te kao svog osobnog spasitelja. i upoznati te kao svog osobnog spasitelja, Znam i vjerujem jer znam i vjerujem da si umro na križu za moje grijehe. da si umro na križu za moje grijehe. Vjerujem u tvoje oproštenje. Vjerujem u tvoje oproštenje Želim da mi pomogneš i želim da mi pomogneš da odbijem bilo koju napast da odbijem bilo koju napast koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. Amen. Amen. Evo, možemo, ma, Martina, stavi nam jednu pjesmu gdje Kristovoj krvi, da nas Kristova krv preliva, očisti, opravda, napravi dezinfekciju naših rana, duha, duši, tijela. I onda pjevajte, čisti me, mene, svaku na sebe moli za sobom, prvoj verziji, u drugoj će čisti nas, sve nas očisti, u ovoj grupi sada povezane, evo, virtualno. Pa i oni koji će naknadno ovaj snimak pogledati. Vidimo one prve snimke, imaju preko 1.000 snimaka. Evo, nedavno u dom molitve 13.000 ljudi je pogledalo taj snimak u 2-3 tjedna. Dakle, evo, i svi koji su pogledali, koji su s nama se uključili, oni su doživjeli oslobođenje po Kristovoj krvi. Samo Kristova krv pere sve grijehe naše. Sva naša dobra djela su koji budu ispaljena ko krpe prljave.
napraviš neko dobro djelo i još gledaš hoće li te ko vidi, to će li te pohvali, to će, i ako ti ne kaže hvala, već si, ne znam. Aha. Isus, njegova krv prolivena. I teče za tebe i tvoje grijehe, i tvoje dušu, i tvoje tijelo, i tvoje osjećaje, i tvoje spolnost, duša, tijelo, oči, uši, moj jezik, sve neku reći čisto i sveto, sve oprano Kristovoj krvi. Očišćeno, da zračiš miro, da ljudi vide tebe slave Oca Nebeskoga. Pa bilo ti 5 godina, bilo ti 95 i 105. Evo, neko mi reče da je veličasnoga našega Josipa, mama, 105. godini još služi svoga sina svećenika. To moguće, moguće. Da, pa evo, molimo i pjevajmo. Dragocjena Kristova krv i što se nam Martina ti pronašla, stavi nam da nas preliva, čisti, a onda ćemo tu zaštiti oslobođenja iza toga. Tvoja krv što čisti me, tvoja krv što život mi da, tvoja krv umjesto mene kao žrtva pomirna čini me. Bjelji nego snijeg, nego snijeg, moj Isus, moja ljubav, moje sve. Tvoja krv što čisti nas, tvoja krv što život snijeg, moj Isus, moja ljubav, moje sve. Moj Isus, moja ljubav, moje sve. Moje sve. Moj Isus, moja ljubav, moje sve. Hvala ti i slava. Evo, molim sada za sve vas na to oslobođenje. I sve koji će da se nadam na nekom molitvom bude Božja riječ izgovorena, ona se ne vraća bez ploda. Ona čini za ono što je poslana. Citat Efežanima 6. poglavlje. Stavljamo se pred sudstvo i sa Krista i podlažemo se njegove vlasti. Oblačimo se opremom Božju da smo ne oduprijeti lukavstvom đavolovim. Sve se stojeći opasijem bedra i sne oblačio po pravnost uzma štit vjeri i meč moće gasti zbaljivi strijeli zloga. Prihvaćam kaciju ono čime spasa maš Božju, riječ Božju. Primi se Krista razbitog umrloga oskrsloga. Veže se demonske sile vežem se demonske sile zraka, atmosferi, vode, vatre, vjetra, zemlje, podzemlje, onog svijeta. Također poništavam svaki utjecaj bilo koji izgubljena pale duše,
koja bi mogla biti prisutna kakav nagaran način. Zaziva mi se sobu kada da zaštiti zrak, atmosferu, vodu, vatru, vjetar, zemlju i njezne plodove oko nas, podzemlju, onaj svijet. Misa Krista zabranjuje svim spomenuti neprijatelja, se obraća jedni drugima da se pomažu kakav drugačiji način. Da se obraća i nama i da čine išta drugo osim onoga što im mi se ovo ime zapovjedimo. U ime Boga Sina, Isusa Krista, pečati mu mjesto sa prisutne su naše obiteljstvo, radnike, prebivalište, molim izvore oskrbe u krvi sa Krista. Amen, svi možete reći. U ime Boga Duha Svetoga pečati mu mjesto se prisutne su naše obitelj suradnike prebivalište imovne izvore oskrbe u krvi Isusa Krista. Amen. U ime Isusa Krista zabranjuje svim izgubljen duhu satanističkim skupinama i zaslanicima kao njihove suradnice, podanice, poglavca da ošteći, ništavaj i šta do onoga što mi posjedujemo. U ime Isusa raskinam poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na mjesto naše obitelji na vjestu Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskinam poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na mjesto naše obitelji na vjestu Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskinem poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na mjesto naše obitelji na vjestu Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskinem poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na mjesto naše obitelji na vjestu Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskinem poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na mjesto naše obitelji na vjestu Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskinem poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na mjesto naše obitelji na vjestu Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskinem poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na mjesto naše obitelji na vjestu Božje riječi. Amen. U ime Isusa Krista i po zaslugama predragocjene krvi kršenja poništavam svaku prokletstvo, vračari, urok, zapis, čaranje, vajne, vez, varku, larku, laž, kamen, spoticanje, zaprijek, prijevar, smučenost, odvraćanje, pozornost, duhovno ropstvo, utjecaj ili nalog, kao i bilo koji bolest tijela, duše, um ili duha bačen na nas, na ovo mjesto, bilo koje spomenuto su mjesto ili slabo, bilo koje sredstvo po našim vlastnim pogreškama i grijesima. Sada ostavljamo križ Isusa Krista između nas, naraštaja našeg obiteljskog stabla. Također stavljamo križ između onih za koje mole u naraštaja njihova obiteljskog stabla. U ime Isusa Krista neka se prekine svaka izravna veza između naraštaja. Neka predragocjena krv Gospodina Isusa Krista očisti njihovu bezodnu povezanost. O Marije bezgrešna, odjena svjetlo, snagu i moć svoje vjeri. Oče, molimo te da pošalješ anđele i svete koji će nam pomoći u našem vjerničkom životu i djelovanju. Hvala ti, Gospodine Isuse, ti si naš otkupitelj, naš posvetitelj, naš ljubitelj i učitelj, naš ozdravitelj i osloboditelj. Predajmo se vodstvu Tvoga svetog duha da nas vodi i prosvjetli u našoj službi Bogu i ljudima. Amen, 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 aleluja. Evo, vjerujem da ste ovu molitvu doživjeli. Evo, i da je Božja milost kroz vas prostrujila. E, kažem, ovo što se tiče, ako je nešto rađeno protiv vas, onda ova je molitva dovoljna da skine svako prokletstvo, svako u Isusovo ime uzimam vlast i vižem svaku demonsku silu stranu moje braći i sestrama. Da ostupi za vijek vijekovi mjeseca Krista proglašam potpunu slobodu duha, duše i tijela. I za jer kuzit ćeš naše grije i sve prokleste i bolesti. Uzmi na svoj križ. Ako je ikad iko kleja proklinja u braći sestri, tvoje ime se selome svako prokleste. Svaku negativnu riječ izgovorenu protiv moje braće se stara ovdje sada prisutne i koje će naknadno se uključiti. Pred tobom je, dragi Isuse, sve sada. Ti vidiš sve sada. I ono što će biti za 5 godina i 50 godina. Hvala ti što se Bog među nas što se obeća i što se uzeo naše bolesti, prokletstva i grijehe na svoj križ. Prosvijeti nas da svoje grijehe iskreno ispovjedamo, tuđi praštamo, da se ne damo ničim tuđi, da se mir vrati u naše biće, naše srce i da ostupi svaki duh nemira, straha, nervoza, psihoza. U Isusovo ime svaka vrsta straha neka nestane. I svaki zloduk straha neka odstupi za vijek i vijek. Sve moje braće se stara ovdje sada prisutne. Dođi duše sveti, dođi u naše obitelje, u naše župe, u naš narod. Mada svi narodi i nacije osjetili tvoje ljubav. Da se svi vrate i vide spasenje Boga našeg. Svi narodi i nacije vidjet će spasenje Boga našega. To nam govori Božja liturgija. Doći će vrijeme da će svi narodi pokleknuti pred uskrsnim Kristom.
pa i židovski narod. Imamo i dan danas, evo, po svijetu odrukajte na internetu pa ćete vidjeti koliko židova obratilo se na kršćanstvo i se duče. I, ili na protestante, neki su. Ben Hin, koji na televiziji programe godinama svijetom puti drži seminar kao Pater James i Rufus. Tako Ben Hin, židov, na sve kontinente drži seminare, na tisuće ljudi ga slijede, obraćaju se Bogu i slavi Boga. Pa Nik Vujičić, onaj invalid teški, bez ruku, bez nogu, puti drži seminar na vješta Isusa i moli, ljudi se obraćaju, ozdravljaju. Što Bog naprijed ne može nitko. O molitvu koju sam sada izmolila, slamanje svakoga, svaki sile zla, ukoliko ste vi išli tražiti, ne daj Bože, od neke šalatana i tako, na kvazi liječnika i neko je pitao i za travare. Trava sama po sebi nije. I ljubica, sestra ljubica je liječila travama. Ali ovaj, kad se travi pridaje magička moć, kad se radi koje kakve ceremonije. I jedan čaj liječi sve moguće bolesti. Kako može jedan čaj? Znaš, ako je čaj koji ima minerala, dobro ga je pitao, oni koji gube minerala. A oni koji imaju kamenca i piju čaj s mineralima, još veće kamenca slaže. Dakle, jedan čaj nikad ne može isti čaj biti za sve bolesti. Kad se eto, radi magija, onda i zato budete oprezni kome idete i travaru. Jer ako se služi magijom i pripisuje magijsku moć travama, onda naravno da nije dobro da ideš. Evo i danas sam neko me pitao, govorila. Imamo, evo, Bog hvala i za medicinu i lijekove i ono što snosi medicina i što priznaje. I akupunktura, čula sam da ni to nije zdravo. Od kretanja nekih meridijana, nekih energija kroz nas da struje, kako oni zabadaju igle, tako da glupost. I to je duh. Taj duh onda ulazi u ljude i zarobljava. Tako ako ste slučajno evo, imali kontakte, onda otičite na seminar gdje se drži duhovne obnove, gdje se moli molite oslobođenje i iscjeljenja, pa da se rane zaliječi, da se evo, uđete u jedan novi svijet slobode, mira i radosti i zdravlje i ozdravljenja. Evo, mladić mi se danas javlja za lijepog našeg kraja Hrvatskog, sav slonja, sav nikakav. Evo, što mu treba mladići jednom? Ajde, mi stariji još možete priklopiti ovo ili onoj bolesti tako. Jednom mladiću da on ne zna šta će od sebe da se gubi. Evo, šta mi se prođe jedan seminar gdje će doživjeti malo za notarne isciljenje, rane se zaliječi i on će biti pun duha svijeta, on će i drugima svjedočiti i privlačiti druge. Treba se na novo roditi. Treba na novo prihvatiti svoj križ. Da, i nositi svoj križ, a da volje Božje. Ne znam, svakoj patnji dođe kraj. Da ne dođe ovdje nikad, na drugom svijetu neće biti patnje. Nama se život mijenja, ne oduzima. Isus nam je mjesto rezervirao i Gospod draga nas zagovara i prati kao majka. Evo, molit ćemo još jednu pjesmu Gospi, pa ću još ovaj, jedno ovaj, čitanje iz Konstitucije pročitati šta crkva današnje vrijeme kaže o Gospi. Sreće more,
Iz dogmanske konstitucije o crkvi Lumen Gentium drugog Vatikanskog sabora. To je za današnje vrijeme, to crkva u današnje vrijeme šta misli o Gospi. Blažena Djevica Marija darom i ulogom božanskog materinstva koje sjedinjuje sa sinom otkupitelja i svojim osobnim milostima i ulogama tjelesno spojena s crkvom. Bogorodica je tip crkve, kako uči već sveti Ambrožije, to jest u redu vjere, ljubavi i savršene sjedinjene s Kristom. Jer u misteriju crkve, koji se također s pravom naziva majkom i djevicom, blažena djevica Marija je išla naprijed dajući odlično i osobito primjer i djevice i majke. Jer je vjerujući i slušajući, rodila na zemlji samog sina očeva, te ne poznajući muža, osjenjena Duhom Svetim, kao nova Eva, vjerujući ne staroj zmiji, nego Božjem glasniku, nimalo ne sumnjajući, rodila je sina kojega je Bog učinio prvorođencem među mnogom braćom, bez među vjernicima za koji rođenje i odgoj ona surađuje u materinskom ljubavlju. Crkva, promajačajući njezin tajanstvenu svetost i nasljedeći njezin ljubav i vjerno izvršavanje očeve volje po vjerno primljenoj Božjoj riječi i sama postaje majkom. Jer propovjedanje i krštenje rađa na novi besmrtan život djecu, začetu po Duhu Svetom i od Boga rođenu. Ona je i djevica koja potpuno čista čuva vjeru danu zaručniku i nasljedujući majku svoju, gospodina krepošću Duha Svetoga, djevčanski čuva potpunu vjeru, čvrstu nadu i iskreno ljubav. Crkva, evo, majka naša, druga gost. Čuva na vjeru, čuva nam sakramente, čuva navješta nam evo sakramente. Dok je crkva blažene djevice Marije već došla do savršenosti po kojoj je bez obljage i nabora, kršćani se još trude da rastu u svetosti pobjeđujući grijeh i zato dižu svoje oči k Mariji koja sija kao uzor kreposti pred svojom zajednicom odabrani. Crkva pobožno
misleći o njoj i promatrajući je u svjetlu riječi koja je postala čovjekom, s poštovanjem dublje prodire u veliku misteriju utjelovljenja i sve više postaje slična svome zaručniku. Marija, koja po svom tjelesnom sudjelovanju u povijesti spasenja u sebi na neki način sjedinjuje, odražuje najveće istine vjere. I dok se u njoj propovjeda i dok joj se iskazuje štovanje, dok se u njoj propovjeda, prostite, iskazuje štovanje, ona vjernike zove k svome sinu, k njegovoj žrtvi i ljubavi oca. Crkva pak, dok širi Kristovu slavu, postaje sličnija svome uzvišenom uzoru, neprestano napredujući u vjeru, uhvanju i ljubavi. U svemu tražeći i vršeći Božju volju, zato u svom apostolskom radu crkva opravdano gleda na onu koja je rodila Krista, začeta po Duhu Svetom i rođena od djevice, da se on po crkvi rađa i raste u srcima vjernika. To je djevica u svom životu bila uzor onoga materinskog osjećaja kojim treba da bude prožeti svi koji rade u apostolskoj službi crkvi na preporodu ljudi. Svi trebaju biti prožiti koji rade u toj službi, svećenici, redovnici, redovnice, laici koji katiziraju, koji vode grupe narodne pokrete. I te imamo, hvala Bogu, danas u crkvi, na sve strane, laika, tako sveti, tako divni. Pa evo što sam spomenula, Don Molite, naš Bartol Pešana, osmero svoje djece podiga. I to na periferiji tamo Slavonskog Broda, gdje još nema pitke vode u kući. U kantama plastične vode nose vodu. Usprkos toga oni primaju gosta u molitvi. I ljudi došli iz Dubrovnika, ostaju kod njih nekoliko dana u molitvi u njihovom domu s njima, dijeli sve. Što Bog naprije na ženiku. Dakle, oni su i svoj dom pretvorili u evangelizaciju i molitve, molitve, dom molitve. Ne znam koliko sada su postigli. Znam da žele da postignu 24 sata da se u tom domu moli. Bilo je jedno vrijeme 16 sati, ne znam dok su sada došli. 16 sati svaki dan se moli u tom domu pred presvetom. 16 sati. I molim Boga da bude 24 sati, da ne prekida molitva. Trajno netko mora umoliti. Dragi moji, Bog te poziva na da se otvaraš i posjetiš svoj život. Ne da vegetiraš i da eto, slušaš nedeljnu misu. Ma crkva je majka, crkva ti je dala zapovjed. Ako ne dođeš jednu nedjelju na misu, ne dođeš drugu nedjelju, treću nedjelju, ostaćeš u blatu ležat, nećeš imati potrebu više da ideš. Zato je majka crkva naredila da se ide nedjelju. Patrđan sam je rekao u travniku kad je bio kod nas, molimo Boga opet da nam dođe, da to je zapovjed. A ti dokaži Isusu ljubav, pa u koji put otiđi preko tjedna, više nego što je zapovjeda, ne budu samo ispunjati zapovjede, nego ljubav pokaži da pa odi preko tjedna na radnim danom na misu. Ili prije podne, ujutro ili na večer, kad rasporedi sve. Bar koji dan. Evo, poznam već puno ljudi i laika koji idu svaki dan na svetu misu. Treba se otići na misu, pričestiti se onda na posao. I s Isusom ideš na posao. I sve dijeliš s njim.
I kad nešto doživiš, ma Isuse, oprosti ima i mene. I sačuvaš mir. Ne daš se paniku, ne daš se. Ostaneš mirna. Da molim da nam se to dogodi. Da budemo sjedoci. A Marija, naša majka, da nas evo vodi prosvjetli. Ma još jedan divan tema, da ću vam ga pročitati. Ti sjajna zvijezda, djevice, što svijetli svima u nebu. Ti nado svisi smrtnika i živo vrelo milosti. O uzvišena gospođo, što srcem vladaš sinovim, sa nadom tko ti zaište, izmolit sve će po tebi. Ti pomoć nosiš predobra i onima što molite, i one što još ne mole, ti radosno predusrećeš. Čak i oni koji ne znaju moliti, predusrećeš njihove želje, objavljaš. Ti samo si milosrđe i sama velikodušnost, dobroti svake sva vršak si, nadvisuješ sve stvorove. Nek Ocu s Duhom presvjetim i Sinom Božim bude čast, što divnom haljom milosti sve biće tvoje ogrnu. Evo, molit ćemo sada silu Duha Svetoga i jednu pjesmu da nas preplavi Duh Sveti, da nam Marija izmoli u našem cenaku, u našoj godine sobi, da nam izmoli punina Duha Svetoga, da se raziđemo u milosti i mudrosti i da sada Biblija postane naša najdraža knjiga. Evo, ima vrijeme kad trebamo ovo na misu i crkva, što sam rekla, majka je dala zapovjed. Ali treba biti tvoje vrijeme kad ćeš ti sam, sama s Bogom provesti pola sata. Imamo obiteljsku molitvu, imamo župnu, evo, mise i tako. I molitvena zajednica može biti kakav pokret, u što smo uključeni sve. Onda pastora, Caritas i ovo i ono. Evo sve što bez kompromisa akcija čujemo ovaj dan, baš nas nam ide dobro opet bilo onima kako ti mladi sređuju i okoli sređuju, ništa im nije teško potaknuti Duhom Sveti. Tako da, da onda kad smo one pune duha vidimo potrebe i svi oko sebe, više nismo mi u centru i koncentrirani na sebe što kako nam je. Jednostavno ono što smo dobili dijelimo i dijelimo. I kad se ti spojiš sa oceanom, Bože, Bog je osan, Bog je Jadransko more, evo, ne prilina. A znam ste očan. I ta očan Bože ljubav, ti se spojiš tim i ti to ne možeš ispraviti. Što više daješ, više će dobiti. Jednostavno, to te više puni, više dijeliš. Što više dijeliš, više dobivaš. I ne možeš umoriti, ne umira, postaješ. Da, evo, hvala Bogu za tu milost i da nam je dao priliku da se mi, obični vjernici i grešnici, možemo podignuti na tu razinu. Pa evo i svoju crkvu. Ja sam, baš kad sam bila sa onom Zagrebu na jubileju, 50 godina savjeta i svojim sestrama i poglavarici sam, zahvaljujem Bogu za svoju družbu. Pa moja družba utrla, pokazala meni put. Ja sam se samo uključila, ubacila. Moja sestra Otilija, ona je otvorila tu misiju u planinama. Ja sam samo se uključila i podržala tu misiju. Ona je proboj napravila. Ona je brako napravila. Ona je put, put smo posle gradili skupa. Ali da ja nisam bila sestra, da nisam imala crkvu iza leđa, kako bi ja otišla kao civil, kao jedna osoba, tako planina radi, djela tu Albaniju na misiju. Nemoguće. A kad sam imala svoje družbu, svoje sestre, svoje polovarice, evo, ja sam, istina, već sam molila da me pošelju na taj teren. Da, ja sam molila Boga. Ali bez poslanja polovarice nisam mogla otići dole.
Treba li dočekat da ona mene pošalje blagoslovi do službe? I tako isto u Albaniji, isto godinama sam mogla da uđem. Evo, hvala Bogu. Da, hvala Bogu. Pa evo, zahvalni smo Bogu za milost i za našu svetu crkvu. Evo, gdje god dođeš ti i dođeš vani, ne razumiješ možda ni jezik, a razumiješ svoju crkvu, svoju misu, klanjanja. Dakle, nešto predivno. Naša crkva nije fantazija, naša crkva je stvarnost. Mi kroz svoju crkvu doživljavamo i preobrazbu, i posvećenje, i prosvjetljenje, pa i sakramente, vjenčanje. Kako sam rekla, kad se mladić i djevojka vjenčaju. Svi se radi o svadba, slavlje, ljepota. Počne jedan novi život. Da. A tako isto u redovnice svećenika postane. Pa navješta Božju riječ. Evo naš Vater svi nam Bogu dao pokoj duši, najviše mjesto u nebu. Koliko je duša prema Bogu? Sa svih strana su ljudi dolazili na sigat njegova mjesečne molitve. Koje držaju programe i nadma okolo putova. Bogu hvala za tebi, se molimo za zvanje. Sada u gospodnom mjesecu. I krunice molite, nemojte čekati samo u crkvi da molite krunice. Ma u noći kad se probudiš, neko vrnu se pored tebe i moli i nastavi molit. Hoćeš je izmolit cijelu, ćeš zaspati. Ali nastavi molit. Ne daj da imaš. Budaš putem, moli krunicu. Ne moraš krunica visi da svi vide da se skreni pažnju na sebe. I moliš na sve prste, ako treba. Da ne skrećeš pažnju, a da opet, a da moliš i iskoristiš vrijeme i zazivaš blagoslova na sve koje, po kojoj prolaziš. Ja svoj travnik sam. Neki dan dječica vrtička, teta vode djecu. Tako simpatično bilo mi je. Kako se lijepo ostao proći pored ti mali anđela. Ili kad sam ovo na kaptolu, šta je bilo? Da, sveto Franje. I crkva, ono, iznutra je već, hvala Bogu, mogli smo. I učiteljice su dovela djecu, možda treći, četvrti razred. Kako je lijepo osjećaj taj s tim malim anđelima pjevat molitvu oko nas. Evo, Bogu hvala. Pa molimo, slavimo Isusa. Zazivamo Duha Svetoga da nas prosvjetli i posveti u toj, evo, našom službi koju jesmo. Vi mnogi kao roditelji, neki kao sestrice, znam da ima moje sestrice koje nam prate, sada i drugi redova. I tako da i preporučila sam im molitu da moli za mene večeras i sve nas koji ćete vas, koji ćete nas slijediti i slušati. Pa evo, molimo našu Martinicu, daj nam Martina još jednu pjesmu Duhu Svetu, da nas Duh Sveti sve podigne. Treba duša sveti, srca nastani.
učitelja treba, duše sveti, srca nastani, od svakog zla nas brani, duše sveti, svjetlo duše, nek svakim biće ljubav puše. Tešitelja treba, duše sveti, srca nastani, od svakog zla nas brani, duše sveti, svjetlo duše, nek svakim bićem, duše sveti, svjetlo s neba. Dođi duše presveti, sa neba nas posjeti. Dođi oče ubogi, djelitelju dara svi. Dođi srca svjetlosti. Tješitelju tako blag, ti nebeski goste brak, puno i mene hladeti. Umornima odmore, u vrućini lahore, razgovore žalosne. Sjaju svjetla blažena, u sjaju srcu puka svog, učina dušom su, dušom su. Napuni nas duhom se, duše sveti, duše moje duše. Dahni u mene, da moje misli budu svete. Duše sveti, pokreni moje. Duše sveti, daj da moj posao bude posvećen. Privuci moje srce da zavoli što je sveta, zaštiti me, duše sveti, da uvijek mogu biti sveta, čista, tebi posvećam. Duše sveti, sunce moje života, moga života, sunce si ti, ja ti se klanjam, predajem se tebi. Vodimo svim mojim pothvatima, spomeni djelovanja koja poduzimaš što radiš. Pojačaj me da prevladam sve svoje slabosti. Sjeti se poruka u što unapadaš, što ispoviraš. Što je tvoj problem? Utješi me svim mojim razočarima, neuspjesima. Jesi razočaran? Uvedi Isusa. Očisti me svim mojih grijeha. Posebno očisti i učini svetom čistom. Svako grijeh. Mišlju, riječu, djelom i propustom. I prvom prilikom pođi najspojit. Sve što sjediš izbaci. Samo svećnik kada te pita da ništa zabore, da ti spojit budeš to. Znate, kad jedan svećnik je znao reći, kad netko dođe koji ima puno grijeha, odrešiš ga guštom. Taj ode opravda. A kad neko duže nisi spovjedao ne znam koliko, a nema šta reći, ne znaš šta od njega. Vidite, kad je onako oblačno, u sobi je sve čisto. A kad sunce zagrije, onda vidiš i po staklu vidim prašine.
kao apostolu. Evo, kad Duh Sveti dođe, onda ti pokaže što mi je. Često ljudi, ono, nisam ubio, nisam ukrao, nema šta ispovjedati. A što je uništavao dobar glas, pričao ružno drugima, klevetao, osuđivao, zavirivao tuđi život. Što nije mogao oprostiti, suđivao, tužakao, uništio nečiji dobar glas, nečiji brak, na ne Bože. Evo. Kaže, ozdravim od svih mojih rana, tjelesni, psihički i duhovni. Tjelesna rana, kad se pojavi, krv teče. A duševna rana, teče energija iznutra, tuge, bola. Psihička, fizička, duhovna. A kad je u duši, kad se radi o duši, kad je grijeh, to ne može psihijatar ništa. To ne može kemija duha da uhvati. To treba svećenik ili osoba Bogu posvećena da te uputi, da moli, da te zagovara pred Bogom, da se vratiš Bogu, da se pokaješ za grijehe, da odbaciš grijeh, da se otvoriš duhu sve, da kreniš u novi život, da se na novo rodi. Šest kaže, treba se na novo roditi. A mnogi od nas, kršćana, hvala Bogu, kad prođu seminare duhovne na obnove, evangelizacije, sad se na sve strane drži, pa koristite, gledajte. Djevojka mi se javlja o nekoj tugi, žalosti, ne znam, djevojka. Pa ljudi moji, 76 godina, ne znam šta mi je bilo teško. Ona djevojka propada. I nikako da ode na tabor, baš molite na tu nakanu. Da se Bog dragi smile, da ode 2-3 dana u molitvi, da se na novo rodi. Ona bila druga, ona će brda preskakati. Kad duh sveti doće, naravno da duša umire. Duša ne živi, ne kruha vina, ni ribe, ni brže. Duša živi od Božje riječi i duha svetu, ko to ne dobije, umire. I onda i pada na terapiju, i onda u medicini smo učili, ne smije skidati terapiju. Nikad nisam vidjela da osoba ozdravi, nego ne smije skidati terapiju. To je glavno bilo. Mora odbiti. I nikad nikom nisam rekla skinu terapiju. Onda liječnik je pratio, ja sam vodila osobu duhovnim putem i liječnik je pratio i na kraju skinuo terapiju. Kad sam pružila jednom mladom profesoru, njegova doktorica, poznata u Splitu, u crkvenim krugom poznata, ma koji ta sestra da je povukla toga mladića u novi život? Dok su oni svi na njoj s njim radili, nisu mogli ništa. I ona traži broj, i ona mene zove. Evo, i dan danas smo lijepoj vezi. I taj mladi profesor se vratio u svoju srednju školu i vodi tu mladost. Zamislite mladića, mladog profesora, punog duha svijeta među tom mladošću. Koji vam primjer može dati? Koji vam primjer daje? Pun duha svijetog. A mogu oslovljan ležati na psijatri. Da se nije otvorio i krenuo pravim Božim putem. I preporučila sam mu dobrog ispovjednika, Isusa Otca koji ga je pratio na tom putu i seminari obnovi i evo godinama živi sreta. Što Bog napravi, ne može niko. Dahni u nas duše sveti da naše misli budu svete. Da mislimo sveto. Pazite, svoje misle možete kontrolirati, osjećaje već nećete moći lako kontrolirati. Čim te dođe misao koja te uznemiruje, plaši, sekira, okreni se Isusu i pogledaj Isusa na križu. Ma Isuse, hvala ti, ti si moj Bog. Volim te, slavim te. Slonci se, hvala ti za ovu glupu misao. Ti mi daj pravu misao. Da pogledaš Isusa, doći ti pravu misao, zahvalim. Da ga ni križ, ni grob nije zaplašio, da te pokaže koliko te voli. Boži sin, ne bilo ko, ne sestra Svjetlana, ni ovaj, ni onaj. A
kad te voli Boži sin, kad ti osjeti njegovu ljubav, svi će te voliti. I svi će ti biti lijepi i dragi. I oni mali cigančići koji te okružuju i straže milostinu. Dođi duše sveti, promijeni naše napetosti u sveti mir blaženstva. Promijeni našu muku i nevolju u sveti spokoj. Promijeni naše tjeskobe u tiho pouzdanje. Promijeni naše nemire i strahove u jaku vjeru. Promijeni naše unutarnju gorčinu u slatkoću milosti. Promijeni tamu u nama u blagu svjetlost. Promijeni našu hladnoću u nježnu toplinu. Promijeni mrak u svoju svjetlost. Promijeni zimu u nama u svoje proljeće. Ukloni naše iskvarenosti i nepoštenje. Ispuni nutrinu, unutarnje praznine. Smanji granice naše oholosti. Povećaj granice naše poniznosti. Poniznosti se može primiti. Kad smo oholi, bahati, niko nam nije. Onda ne trebamo ni Boga, ni. To je jako opasno. Dođi duše sveti, rasplasaj vjeru svoje ljubavi, ugasi plamenu požude, učini da sebe vidimo onako kako nas ti vidiš i da Boga možemo gledati kako nam je obećao po svojoj riječi. Blago onima koji su čista srca jer će Boga gledati. Vidite, blago onima koji su čista srca jer će Boga gledati. Samo čisto srce ispovjeđenog grijeha može Boga gledati u svemu. I vidi Boga u svemu jer on cijete hvali Boga. I onaj ptici. I neki dan prolazim kroz travnik i pojavi se na par mjesta golubovi. Sjeti se Zagreba. Kako je Zagreb punila se, ma evo duše sveti ti pokaži da si bio u travniku. Po golubovi su me simbol mira i prisutnosti Božje. Bog hvala. Da, Petra Barbarića, neki dan u Avisi sam bila. Došla je od časnice iz Ercegovine. A poslušaj, ovaj autobus sjeli, uživali s nama. Donijako nije bilo sestri koja svira, pa je on svirao sad za gitaru, sad za harmoniju, sad ono. A pun duha ljubavi Božje, ono tako je admirao cijelu crkvu, a baš cijela crkva slavila Boga, baš se nebo osjetilo na zemlji. Evo vidite, Božje kraljestvo među nama. U svakoj crkvi, gdje god se misa čita, gdje je presvjeto. A hvala Bogu za našu crkvu svetu, katoličku, apostolsku. Molimo da dođe do sjedinjenja, da se crkva prepozne u jedine, da bude jedno stada, jedan pastir. To je Isus molio i to je, evo baš, mostarski biskup jednom rekao, može li Isusa molita biti neuslišan? Bivši Ratko Perić. Isusa, može li Isusa molita biti neuslišan? Biće doći jedinstvo, doći će, sjedinit će se. I svi narodi i nacije priznat će i vidjet će spasenje Boga našega. Bog će se objaviti svakom narodu. Njemu je svaki život dragocjen. Mi tako lako jedne druge isključimo iz tog kruga Božje ljubavi i prezrijemo možda i ne da je Božje odbačeno. A Bog nikada nikoga, ni jedno dijete. Kažu sveci da bi Isus ponovno na križ išao. Tolika je Božja ljubav za jednu dušu da spasi. Da, Isus bi za onu osobu koju ti mrziš i šabon na križ, a ti prezriš i odbačiš. I ti Bog oprosti, sestro moje, brate mu. Nemoj to raditi. Nemoj to raditi. Ako je nešto pogriješio, reci Bože oprosti ino i mene, oprosti ino i mene. Tako da ne date se smesti, da se zarobljate i da vas priklopi duh mržnje. Čim dođe duh osude, od mene se duh sveti povlači. Ja ostajem ko riba na suhu, ne znam, vjerujem, ne vjerujem. Čuvajte se duh osude. Svako može pogriješiti. Evo, i kad osoba pored tebe pogriješi, ti pomisli, nemoj da da se uzrujaš, uzvraćaš, vatru nadolijevaš na vatru ulja grijeha, nego pomisli u sebi, ma ti sad pogriješila, pogriješi ja ću sutra. I nemoj sud došao, nego tvoj mir neka dođi na to sud. I ona će vidjeti, da će se naći. Oprosti što sam reagirao ovako.
normalno će dođe ispriča. Evo sad vidimo Isusu kod križa da se dogodi one milosti koje je Bog za tebe i za mene pripremio ovu večer. Da se dogodi potpuno zdravljenje duha, duše i tijela. Molimo. Evo, dragi Isuse, uzdižem tvoj sveti križ iznad svog prostora, prostora gdje ova moja braća i sestre prebivaju. Zazivam tvoju svetu krv na nas, sve oko nas. Žajere, kuzit ću s naše grijehe, bolesti i prokletstva. Uzmi, gospodine Isuse, svaki grijeh, daj da svatko od nas može ispovjeti svoje grijehe. Da tuđe oprosti. Evo, molimo te milost za sve one koji ne mogu oprostiti. Isuse, ti im pomozi da više nikada ne kažu neću i ne mogu, nego Isuse, želim, ali ne mogu. Da im ti možeš pomoći da oprosti, zaista je prava sreća. Ne mrziti nikoga i svima želiti dobro. I tu ljubav Božju dijeliti i dijeliti i dijeliti. Što je više dijelimo, više i primamo. Hvala ti, Isuse, hvala ti. Ako je ikad iko kleo proklinjao moju braću, Isuse, u tvoje ime lomi svako prokletstvo. Uzmi, gospodine, svako prokletstvo na svoj križ, poništi svaku negativnu riječ izgovorenu protiv moje braće i sestara ovdje prisutni. Poništi, gospodine, poništi svako zlo. Izli svetog duha, ljubav, radost i mira na sve nas, svi te trebamo ovdje, Isuse. Nemoj nikog zaobići. Položi svoje ruke na svakog od nas. Uzmi na svoj križ sve naše bolesti. Poništi Isuse i spali sve viruse u nama, bakterije. Podigni imunitet da se život vrati, poteče život. Poteče milost i milosrđe neka poteče, gospodine, kroz našu dušu i tijelo. Da duša naša osjeti tvoje milosrđe i da ga dijelimo i dijelimo svima oko sebe. Da nam ozdrave osjećaj da možemo ljubiti, praštiti, služiti jednim drugima. U Isusove ime odrećemo se svakog duha osude kritike, svakog duha bijesa, srđbe, zavisti, ljubomore, bludnosti, pornografije, alkohola, droga. U Isusovo ime sve ovi tvoje agente psovke, srđbe, bijesa. Krađe, sve tvoje agente vježen krlju Krista zapojede ostupi od nas za vijeke vijekova. Svako brato i sestre proglašava potpuni neuspije satano tvoje neuspije. U Isusovo ime proglašava potpunu slobodu duha, duše i tijela svake osobe ovdje prisutne. Da se Božje kraljestvo utvrdi, da Božje kraljestvo zavlada svima nama. Isuse, ti si ozdravljao dok si prošlo, prolazio zemlju. Svi si ozdravljao koji su došli i tražili. A ni u tvoje vrijeme nisu svi ozdravili. Zašto nisu ozdravili? Pa nisu ni došli ni tražili ni molili. A svi koji su te molili nisi nikome rekao idi trpi, nego što hoćeš da ti učini. Slijepcu otvaraš oči, gluhima sluh vraćaš, nijemima daješ da govori, pa i večeras te mora. Otvori oči svima koji slabo vide. Otvori sluh i uši. Pozdravi uši, gospodine Isuse, da život poteče i sluh da se vrati. Ozdravi glasnice i grlo, krajnike, brohit, sve ozdravi gospodine, pluće, srce. Sila tvoja neka poteče kroz naša pluća i srce, da se vrati život i poteče život. Hvala ti Isuse, hvala ti što si Bog među nama, što ti možemo reći hvala. Hvala ti za ovu divnu večer, hvala ti za ovu dragu braću i sestre. Blagoslovi nas, ozdravi gospodine, duh i duša i tijelo, neka te slavi i hvale. Sila tvoja neka poteče, Isuse, kroz kardiovaskularni sustav. Zahvati srce, krvne žile, arterije, vene kapilare. Zahvati mozak, mali mozak, kičvenu moždinu. Srce, pluća, neka se vrati život i poteče život. U Isusovo ime neka se povuče svaka bolest kičme.
u ranama svojih bića i leđa, ozdravi leđa, gospodine, svi koji su bolesni. Sila tvoja neka poteče kroz kečvenu moždinu. Neka se vrati život i poteče život. Sila tvoja neka poteče kroz koljena, noge, muskulaturu. Zglobiće mišiće, sve ozdravi, da dođe sve na svoje. Da se vrati život i u Isusovo ime da se povuku otekline. Iz ruku, iz nogu. Da se vrati život i poteče život tamo gdje je bilo zakačeno i žile i vene, kapilari. Neka se otvori u Isusovo ime. Neka se bol povuče od sreumatis, neka nestane za vijeke vijekova. Tvoj sveti duh neka poteče, gospodine, evo kroz duh i dušu i tijelo. Zahvati organe, endokrni sustav. Svaku žlijezu da obavlja svoje funkcije. Sve što je bilo zablokiralo, neka se opusti u Isusovo ime, neka pobavlja svoje funkcije svaki organ. Neka sila tvoja poteče Isuse i kroz želudac, jetru, slezenu. U Isusovo ime neka se povuče svaki karcinom. Svaka tumorozna karcinozna stanica neka se povuče i bude isplavljena iz organizma. Da sad organizam proizvodi samo pozitivne stanice koje su potrebne od tijela. Svaka izraslina neka nestane u Isusovo ime. U Isusovo ime neka ozdravi odnosi između muža i žene, neka zlo padne. I neka se makne, neka se kramena to živi u njihovog vjenčanja, oživi ljubav u njima. Što jedno misli, drugo neka govori. U Isusovo ime neka se dogodi, sruši svaki zid između braća i sestara. Posebno oni, gospodine, koji su se zavadili radi mane imovine. Isuse, koji je to užas? Da izgubiš brata ili sestra radi komadića zemlje ili komadića kuće. Prosti mom narodu, prosti gospodine. Hoću tebe, brate i sestra, imati za brata i sestru. Nije važna ni kuća, ni njiva. Važan si mi ti, brate moj. I govori to svom bratu, sestri. I predaj mu sve što imaš. A Bog će se brini za tebe. Nemoj izgubiti brata i sestru. Nemoj da vas izmanje razori vaše zajedništvo. I nemojte svoje djece ostaviti proklestvo. Razdiljena ste. Izmirujte se, vi stariji. Izmirujte se svojim braćom, sestrama. Da ne ostavite zavađene bra svoje djece i unuke. Da nemaju svoga roda, a imaju zavr. Dođi duše sveti, obnovi se, veze između rodbine, između braći se stara, rođaka, unuka. Tvoj sveti duh neka struji kroz djedove i bake, blagoslavi djedove i bake, pradjedove i prabake, blagoslavi su se, blagoslov se nastavi na djecu, unuke i praunuke koji dolaze. Neka svoj blagoslov naslijedi gospodina svakoj obitelji. U tvoje ime lome svako proklesto, svako riječ negotivno izgovoreno. Odživi možda nekad i od pokojni. Oprosti gospodine i pokojnim ako se izgovarali služi sa riječima klijetu izgovarali. Da im to ne bude osuda i zapreka u vječni život. Molim te danas svima preli svojom svetom krvlju naše dragi pokojnike smatine i mamine strane. Privedi u blaženstvo mira sve duše naših dragih pokojnika. Ti opravdaj pred nebom, pred zemljom, čini njihove duše čistima i svetima. Da nas zagovaraj, moli za nas, a mi molimo za njih. Molimo ti za one koje će noći spreminuti, gospodine. Da umro izmiren s Bogom svojim bližnjima. Molimo te za one koji ginu u ratu, da se mir vrati. I da, evo, svako dijete ima miran san. Molimo te za naše zatvorene u Izraelu, u Palestini, gdje se nalaze. Gospodine, molimo te da je vrati žive zdrave ono svoj domovinu.
otvorim put i pronađi načina da se snađe, da iziđu iz tog stanja. A da se mir vrati Izraelu i Palestini i Ukrajini. Tebi je Bogu sve moguće, predajem u tvoje milosrđe. Sam si nas reka i poučio, molite da opće tražde naće kucete, otvorit ću vas. Evo, molimo te, Oče Sveti, i svojime, dahni svojim duhom. Pošalje duha svetoga svima koji su odgovorni. Da se, evo, mir vrati i da, evo, svi narodi i nacije vidi spasenje Boga našega. Ancora la fiera santa sulla descente, che la fiera santa sulla descente. E svi coi, Eva, molite udar jezika, molite sada. Vi koji niste nikada molili, izgovorite neku riječ koju čujete i od nas, možete jednu riječ izgovoriti, druga će vam doći da hoćete imitirati, ne možete. Ancora la fiera santa sulla descente. Ancora la fiera senza le vele si gospodaro neba i zemlje. Što si ovo sakrio od mudri i mi objavio male. Hvala ti za sve tvoje maleni koji su odvojili vrijeme večeras da budu s tobom, odnosno da provedemo s tobom ovo večer. Divan si gospodaro neba i zemlje. Neka je sve to tvojima našim srcima i životima. Svaki Boži blagoslov neka siđe i ostane nad nama, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.